Zastupnik Vudalić, kako komentirate izvješće pravobraniteljice za djecu i napad na vjerske sadržaje u školama? Pa evo, kao što ste vidjeli, mi smo prihvatili to izvješće da nema tu stvari na kojima bi se trebalo još raditi, naravno da ima, i mi ćemo sigurno iskoristiti ovo vrijeme našega mandata u Hrvatskom saboru, evo, ja sa svoje strane da poboljšamo uvjete i očuvanja naše djece, naravno zdravlja i svega onoga što doprinosi razvoj našeg društva. Hvala vam. A kako komentirate, znači, molitvu u školama? Podržavate li to? Pa evo, ja kao član molitvene zajednice sigurno da podržavam molitvu u školama. Smatram da je to ne samo dio tradicije, nego da je to dio i odgoja našega koji nas vodi prema jednom kvalitetnijem i boljem odnosu među mladima, i sigurno da na vjeronauku neće naučiti ništa loše, nego sasvim sigurno nešto što je dobro u njihovom razvoju. Hvala vam lijepa.